Pred nama je nova sezona, sezona u kojoj moramo ciljati na najviše uspjehe. Koro svima na uvodu u šest nastavak našeg ultimativnog futbal menadžer izazova. I dalje smo na Novom Zelandu i dalje je Waterside Karori naš klub. Početak je druge sezone, ali zapravo prve prave sezone jer smo one prve sezone e, došli u, u pola godine, ovaj nakon što je već zapravo više od pola utakmica bilo odigrano. E, tako da je ovo prva prava sezona e, koju ćemo odigrati. I naravno bilo je nekakvih izmjena što se tiče sastava između dvije sezone e, tako da mislim da je najbolje da odmah krenemo s tim e, tko je sve došao mislim da su neki igrači otišli ali nitko bitan to jest Dominik je kada smo došli u klub bio naš prvi stoper sad je pao možda u hijerarhiji na neko četvrto peto mjesto i on je otišao Upper Hat je njegov novi klub mislim da je to što se tiče centralne regije da je Upper Hat e, novi klub koji je ušao iz niže lige gore tako da Dominik je otišao tamo a otišao i Sam Collier u stop out, možda igrač koji je bio naš najbolji napadač kada sam došao, isto je dosta pao u hijerarhiji, 9 golova prošle sezone je naš najbolji strelac, no došli su neki drugi igrači i sem Collier više nije među onima koji imaju primat kada je naš napad u pitanju. E sad što se tiče igrača koji su došli, ima još ovdje nekoliko igrača koji se vode pod prošlu sezonu, Sejan Nego, valjda se tako čita, ali nije ni toliko niti bitno, desno krilo iz Južnoafričke Afričke republike, brzi igrač, ali to je zapravo sve što ima, tako da ako budemo nekad igrali nekakve kontre, on će biti ovaj bitan u tim utakmicama inače nije član prve postave barem ga tamo ne, ne planiram koristiti e, tu je naravno i Aleksandar Klop koji je potpisan e, bivši klubovi Primorac Split i Šibenik e, on je a mislim da neće biti član početnih 11 ali može pokriti i lijevu i desnu bočnu poziciju tako da Aleksandar Klop je također tu i tu je Kristijan Kolman koji je desni bek i on bi trebao biti prvi desni bek ove sezone Urugvajac je u pitanju 30 godina E sad što se tiče ovih igrača koji se već vode pod novu sezonu, Ahmad Otoman je desno krilo ili napadač Tadžikistanac koji je već nastupio za Tadžikistansku reprezentaciju, no ima i državljanstvo Novog Zelanda. Primijetio jesam da dovodim previše stranaca, zapravo to ste mogli svi primijetiti ovaj, koji gledate ovu karijeru, tako da mi treba nešto i domaćih igrača, North Wellington je bio njegov klub prošle sezone i sada dolazi u Waterside Karori, e, također tu je i Sam Smith, još jedan u lijevi bek i Trebao bi biti prvi izbor na lijevog beka ove sezone Western Suburbs je bio njegov, pro, je, njegov prošli klub, isto iz centralne regije e, naši rivali mislim da su oni prošle sezone čak prošli među tri, da bili su drugi Uh, njihov prvi lijevi back sada dolazi kod nas. Zatim tu je Josh Rodgerson koji je stoper, koji zapravo dolazi kao zamjena za McMana, to jest um, nije član, nije igrač koji bi trebao igrati prvu postavu, mislim da bi to prije trebao biti Joe Harris koji dolazi iz Mirama Rangersa, ali stoperska pozicija je malo problematična, no eto mislim da bi Joe Harris trebao biti u prvih 11 i onda došao je jedan igrač kojeg mnogi od vas znaju. Kako se točno čita ime, nemam pojma, ali prezime je Shabalala, uh, igrač iz Južnoafričke republike koji je zapravo strelac jer prvog pogodka na svjetskom prvenstvu 2010. godine. Nisam siguran da je bio prvi pogodak, ali znam da je zabio u toj prvoj utakmici Mislim da je to bila utakmica protiv Meksika da je igrala Južnoafrička republika na otvaranju svjetskog prvenstva. Šabalala je tada zabio pogodak. Pronađite taj pogodak na youtube -u. Onako, dosta dobar pogodak. I došao je sa svojih 38 godina Šabalala u E, to jest na Novi Zeland. Inače cijelu karijeru proveo u Južnoafričkoj republici uz jednu sezonu u Turskoj. E, sada dolazi na Novi Zeland u svojim poznim godinama, barem ovim nogometnim, ali e, kao što možete vidjeti nije bilo nešto previše transfera, mogli ste možda očekivati više tih transfera, no eto ovo je sve što smo radili, a što se ekipe tiče rekao sam da će koji ono igrač Joe Harris biti u prvih 11, tako da bi ovo trebalo biti tih početnih 11, odmah u tih 11 imamo 5 stranaca, promijenio jesam na 4-2-3-1, tako da Tiago Reis ima mjesto u, početnih, u početnoj postavi, htio sam reći u početnih 11, ali sam shvatio u među vremenu da sam previše puta rekao 11 u protekom razdoblju, tako da Tiago Reis ima svoju, svoje mjesto u početnoj postavi, tu je Coleman kojeg smo doveli na poziciji desnog beka, Harris je uh, lijevi stoper, Smith je lijevi bek, Šabalala uh, desno krilo, to je to što se tiče tih pojačanja, znači prvenstveno da sam uh, osnaživao obranu, što se tiče uh, ovog dijela, uh, tu ostaju, uh, da, ostaje Simon i ostaje Oscar kao dva zadnja vezna, uh, iako niti Simon mi nije baš nešto Pretjerano, uvjerljivno, nema više mjesta za strance, tako da mora igrati neko domaći. E, u napadu je Patrik koji bi valjda trebao napokon isporučiti. Dovega jesam prošle sezone, ali igrao je možda jednu iz dvije utakmice, tako da nisam nešto previše od njega dobio tada. Ali u pripremama je bio jako dobar i u tri utakmice je zabio šest golova i dodao dvije asistencije. Tako da ćemo vidjeti što će biti e, ove sezone. Isto tako treba napomenuti da danas otvaramo prvenstvo, Mirama Rangersi su naš protivnik, odmah četiri dana nakon igramo i protiv Nepier City Roversa i te dvije utakmice bi trebale biti u ovom videu. A što se ostali stvari tiče koje su nevezane za transfere, mogu još samo napomenuti da sam dobio, to jest položio jesam C, nacionalnu C licencu i odmah sam dobio priliku za polaganje nacionalne B licence i to bi zapravo uskoro moglo biti i gotovo to polaganje, Odmah sam zatražio B licencu, nakon što sam položio C licencu. Možemo vidjeti da atributi rastu. Na početku karijere ovo su sve bile jedinice i dvojke. To je sve jedinice uz poneku dvojku. Sad u, u ovom mentalnom dijelu imamo dvije petice i ostalo trojke. Također što se tiče tehničkog dijela četvorka je defending, tactical i mental. Trojka je attacking i technical. Ostalo su jedinice za sada. No dobro, ovaj i vidjet ćemo kakvi će atributi biti kada položimo B licencu, to bi trebalo biti kroz nekakvih desetak, 15 dana gotovo, jer mislim da sam celicencu licencu položio početkom prvog mjeseca i odmah sam zatražio B licencu, ali četiri mjeseca bi to trebalo trebati, znači početak petog mjeseca bi trebalo biti to gotovo, tako da malo sam se preračunao, ali početak petog mjeseca bi to trebalo biti gotovo, pa ćemo onda vidjeti hoćemo li odmah tražiti i A licencu, iako obzirom da je počela liga, moguće da nam neće klub dopustiti da polažemo novu licencu, jer to znači barem u igri odsustvo sa, odsustvo sa treninga, tako da moguće da nam klub neće tada do, dozvoliti da polažemo i A licencu no pred nama je ta utakmica protiv Mirama Rangersa, idemo im u goste. Ono što je zanimljivo je da smo svoju prvu utakmicu kada smo preuzeli Waterside i Karori igrali smo baš protiv Mirama Rangersa, iako mislim da smo tada igrali kod kuće, a sada igramo u gostima. Pet igrača je ubačeno u prvih 11, pet stranaca, sad ja mogu pet stranaca ubaciti i na klupu, ali to znači da ću morati mijenjati stranca za stranca, što je onako problematično iz te perspektive jer moguće je da će prije svih trebati mijenjati ove domaće igrače jer oni su loši oni će vjerojatno i fizički padati ovaj pred kraj tako da o tome moram voditi računa svakako će od stranaca na klupi biti Unman koji je centralni vezni ali um, Isto tako Klop koji može pokriti obje bekovske pozicije od domaćih igrača Otman će biti na klupi koji može pokriti desno krilo napadača također Treba mi netko i za lijevu stranu, može Jack Parker koji može pokriti lijevu stranu, desetku i napadača. I osim toga treba mi još netko ko može pokriti centralnog stopera, to bi mogao biti Bosloje stranac, to mu je problem. Inače, prijelazni rok je završio, tako da čak i da želim još nešto dovoditi to neće biti moguće, jer ovaj, moramo čekati otvaranje prijelaznog roka negdje tamo sredinom krajem sedmog mjeseca, mislim da se to događa, Rodgerson bi trebao biti taj igrač koji može pokriti i centralnog veznog stopera, tako da to je tih pet igrača koji će biti na klupi, Unman, Klopp, Otman, Parker i Rodgerson, a prvih 11, Gray, Coleman, Alvarado, Harris, Smith, Simon, Oscar, Shabalala, Reis, Rhodes i uh, Patrick uh, u napadu, to je tih prvih 11, a rekli smo i tko je na klupi tih 16 igrača s kojim idemo u ovu utakmicu. Kada su svi zdravi to bi trebalo biti i u ostalim utakmicama naših prvih 11, to je prvih 16. A jedino sad mogli smo vidjeti da već protiv Nepier City Roversa igramo za 4 dana. To bi mogao biti problem što nećemo uvijek moći koristiti tih 16 igrača jer će biti neki umorni od prošlih utakmica kad imamo tako blizu utakmice. No imamo mi još dosta igrača koji ih mogu zamijeniti. Uh, a sa svim ovim pojačanjima mislim da je top 3 pozicija nešto što je imperativ za ovu sezonu iako što se tiče klupske vizije nemamo to kao uh, nešto što moramo ostvariti i dalje nam stoji uh, kao prioritet da budemo u gornjem dijelu tablice znači u prvih 5 ali mislim da uh, Šabalala za Patrika 1-0 odlična asistencija Šabalala koji se i vodi kao naš key player znači naš najbolji igrač uh, tako da od njega svakako možemo očekivati. Ovdje je bio okružen trojicom, odlična asistencija za Patrika za 1-0, ali Šabalala je jedan od onih igrača koji će svakako trebati zamjenu u nekom dijelu utakmice, jer sa 38 godina očekujem da on ne može izdržati cijelu utakmicu. Ali ono što sam krenuo pričati i dalje nam stoji da je top 5 finish ovaj, ono što je nama postavljeno kao uvjet, ali mislim da ovaj top 3 ono što sam ja sebi postavio kao uvjet i da to mora biti uvjet jer da smo sada puno bolji nego prošle sezone. A čak i ako gledamo prošlu sezonu samo od kada smo mi preuzeli uh, Waterside Karoli, znači zadnjih tih šest kola, mislim da smo svakako bili ovaj u top 3, svakako smo bili bolji od Mirama Rangersa koji na kraju jesu ušli u top 3, ali su u tih zadnjih šest kola ušli sa mislim osam bodova prednosti, a na kraju se dogodilo da smo bili izjednačeni, no oni su prošli na gol razliku dalje. Idemo ovdje u novi napad Šabalala, Flores je izbacio ispred rhodes no Šabalala ponovo na lopti pa Oscar, Rhodes do Patrika, Patrik 2-0. Patrik je u formi, svoju formu golgetarsku iz prijateljskih utakmica, pripremnih utakmica je prenio barem na ovu prvu ligašku utakmicu i vodimo, vodimo 2-0. Sada je Rhodes asistirao, a drugo krilo lijevo, prvo je Šabalala kao desno krilo. I time ćemo doći i do poluvremena 11, tri 3 udarcima 3-1 u okvir, puno smo bolji od Miramar Rangersa i potpuno zasluženo vodimo ovi 2-0. Možda smo mogli voditi i više razlike, no za polovreme će i ovih 2 biti dovoljno. Inače, na jednom od prošlih videa sam dobio komentar, nisam sad točno siguran tko je postavio taj komentar, mogao bi sad dok snimam provjeriti dok utakmica ide u pozadini. Patrik za 3-0, dok Patrik zabija u pozadini mogao bih ja provjeriti te komentare. Loki M je komentirao da zašto igram u 3D, jer ovaj, sam do sad igrao u 2D. Ja nisam nešto pretjerano ljubitelj ovog 3D prikaza, no eto, koliko vidim, svi koji snimaju, Football Manager snimaju u 3D, pa sam ja odlučio isto ići tom linijom. Uh, a moguće, eto, vidjet ću kakvi, kakvi će rezultati biti, možda sa 3D privućamo i nešto mlađe publike koji možda 2D kad vide ime to odbojno, a ovaj, zapravo od kad sam krenuo u ovu karijeru brojevi su dosta dobri, ne znam je li 3D uzrok tome, pišite, ako ima neko koji je otkrio ovu karijeru Um, a da prije nije znao za kanal pišite 3D ili 2D znamo oni od prije koji gledaju da vjerojatno im je 2D ovaj bolji pregled ali želim nove čuti što misle a Patrik je neumoran Patrik zabija svoj četvrti pogodak i vodimo 4-0 možemo sad od opet vidjeti tu akciju Rejš za Roudsa Rose za Patrika ne znam koji je asistirao treći pogodak, mislim Šabalala. Da, Šabalala i Rhodes imaju po dvije asistencije, Patrick ima četiri pogodka, a ovdje je Tiago Rejš u najgorem ovaj stanju po pitanju kondicije. Umjesto njega će ući Otman i umjesto, umjesto Simona će ući Unman, jer smo zamjenom Rejš za Otmana oslobodili jedno mjesto za stranca, tako da Unman može ući u, u ekipu. Šabalala izvodi korner neprecizno, ovdje je Oskar ponovo, Simon, Simon za Kolmana, ovaj na Patrika, uveć sam mislio da će biti peti pogodak, no ipak ovdje lopta pored gola, ostaje samo 4-0, ulazimo u zadnjih 10 minuta, možemo još mijenjati umjesto roca Parker, umjesto Alvarada Rogerson i umjesto Kolmana će ući Klopp, Čudi me da Šabalala nije toliko pao kao neki drugi igrači što se tiče kondicije, očekivao sam da će pasti, no eto nije. Možda sam trebao i Patrika izvaditi nakon što je zabio 4 pogotka, no uh, bit će ovako kako je. 4-0, 4, 4 pogotka, Patrika i 3 boda. 3 boda na otvaranju prvenstva protiv Mirama Rangersa koji bi trebali biti jedni od naših glavnih konkurenata za prolazak među top 3. Ako smo ih ovako razbili onda mislim da samo um, trebamo čekati Wellington Olympic i da vidimo što ćemo protiv njih napraviti jer oni jesu najbolji tim barem na papiru što se tiče ove centralne regije. Inače, protiv Wellington Olimpike igramo negdje na sredini prvenstva, zapravo to bi čak mogla biti baš sredina, jer protiv njih igramo i u zadnjem kolu, tako da bi to mogao biti zadnje kolo ovog prvog dijela. Tako da će tu biti naš sljedeći video, znači Wellington Olympic, ali prije toga ćemo mi odigrati i protiv Napier City Roversa još jednu utakmicu za ovaj video. Odlučio sam da će od ove karijere biti dvije utakmice po videu, nekako da damo tim utakmicama više ovaj naznačaju jer inače se karijera svede na to da gledamo šta ima po ovako po igri, šta sam radio između dva videa, a da manje se fokusira na ono što radimo baš u videu, tako da ovaj dvije utakmice će biti po videu, a inače između dvije to jest između dva videa sam se prijavio i za posao izbornika Japana, što nije baš bilo pametno jer i onako sam znao da nemam nekakve šanse postati izbornik japana samo sam ovaj, skoro dobio otkaz u Watersa i karoriju kad su čuli da sam predao aplikaciju za izbornika na kraju sam to nekako izgledio i još uvijek sam kao što vidite trener ali da još uvijek japan je izna, izvan našeg dometa vidjet ćemo kad položimo be licencu što će biti Zapravo neću se ponovo javljati za izbornike Japana, to svakako, čak i sa nacionalnom belicencom. Ali što se tiče reprezentacije, mislim da ću čekati da me netko pozove. Neću se javljati, barem ne za sad. Također što se tiče drugih klubova, čekat ću da oni mene pozovu, a ne da se ja javljam. I onako sada, prvo trebamo osvojiti naslov Oceanijske lige prvaka. To će biti ili Waterside Corori, ili da me pozovu iz Auckland City Auckland a Auckland Uniteda to su ono ta tri kluba s kojima možda možemo osvojiti to jest sa Aucklandom i jednim i drugim sigurno možemo osvojiti oceanijsku ligu prvaka a što se tiče Waterside karorija, za to će još trebati raditi ali vidjet ćemo što će biti e, imamo još tu utakmicu protiv Napier City Roversa pa ćemo onda vidjeti što i kako dalje a što se tiče te druge utakmice, svi su spremni, svi su kondicijom na 100% ili blizu 100%, tako da neću baš ništa mijenjati za ovu utakmicu jer dobili smo, razbili smo ovaj Mirama Rangers 4-0, um, Nepier City Rovers li bi trebali biti nešto slabiji protivnik, pa ćemo vidjeti što će se dogoditi, iako naravno sada kada smo zaključili da smo veliki favoriti protiv uh, Roversa, očekujem da će to biti jedna onako Teška utakmica, možda čak i e, da ćemo izgubiti bodove, jer zašto ne? To se inače na Football Manageru događa e, konstantno, tako da... Ali eto, u 25. minuti imamo prvi highlight. Do 25. minute nije ništa bilo, mislim da nismo imali niti udarac prema njihovom golu. smo jedan, ali niti jedan u okvir. Pa da vidimo što možemo napraviti iz ove situacije. Patrik ima loptu, Patrik, Patrik, pogađa vratno. Sad ne znam je li to Mason obranio ili je vratnica bila, ali tu je to negdje bilo. Piše se udarac u okvir gola, tako da vjerojatno je obrana vratara e, Napier City Roversa. A mi idemo u novi napad preko Harrisa i Smitha, Rejš pa Rhodes, Rhodes vraća na Smitha, Smith, Smith probija, dodaje za Rhodesa koji će pokušati također probiti lijevu stranu, ali katastrofalan centar šut, Mason ispucava naprijed, Alvarado je to riješio, Šabalala. Šabalala ima loptu, Šabalala ulazi u 16 terac na rhodes i Aiden Rhodes. Prvi gol ove sezone koji je nije zabio Patrick, Aiden Rhodes, ali asistent da je Šabalala, to je konstanta ovaj... I svakako pokazuje da je naš najbolji igrač, možda se Patrik ne bi složio. Procena futbol menadžera je da je uh, Šabalala kojem ću do sljedeće ovaj epizode naučiti ime zasad ću ga zvati samo Šabalala. E, e, i sad sam zaboravio što sam htio reći, ali procjena fudbal menadžera da je Šabalala naš najbolji igrač svakako ima svoje uporište, ovaj u ovim igrama koje južnoafrikanac prikazuje, no da vidimo može li Napier City Rovers kreirati nešto na ovoj utakmici, e, probijaju preko lijeve strane igr e, do, ha, sad kako se ovo čita? Kanif Možda, e, on je pucao glavom, ali je pucao preko gola i ostalo je 1-0. Iz tih 1-0 dolazimo i do e, poluvremena. Inače, što se tiče expected golova, tu je Napier City Roves nešto bolji 0-44 naprema 0-36 naših. 44 prema 0 36 naših 4 4 udarcima, 2-1 u okvir, 1-0 u golovima. To je ono najbitnije što se statistike tiče. Što se tiče posjeda lopte 51-49 na našu stranu, sad se to nešto i povećava ušli smo o, po statistici, možemo vidjeti, iako nemamo highlightove, po statistici možemo vidjeti da smo dobro ušli u drugi dio, iako je već prošlo 20 minuta, pa skoro i 25 minuta drugog dijela bez iti jednog highlighta. Što se događa kada igrate na key highlights, no da vidimo ajde još ovu, ovu situaciju, puca preko gola i pored gola kako god e, pucaju iz slobodnjaka, umjesto Rejiša ulazi Otman, umjesto Kolmana Klop, E, također će umjesto Rhodes'a ući Jack Parker e, da poboljšamo taj dio umjesto Oscara će ući Unman Unman koji može igrati i ball winning midfieldera može igrati deep lane play playmakera u prošloj utakmici sam ga koristio kao ball winning midfieldera sada je deep lane play playmaker ali četiri izmjene za sada i za kasnije još ostaje jedna a to nam na, za izmjenu ostaje Rodgerson koji je prvenstveno stoper ali može igrati i centralnog veznog ili u ovih 4 2 3, 1 tog zadnjeg veznog pa ćemo vidjeti gdje ćemo ga ubaciti. Alan e, vraća do O'Connora, e, ne pijer City i započinje novi napad, no Alvarado izbija loptu, e, vraća se ona u posjed gostiju, no ponovo uzimamo loptu, ponovo Alvarado naprijed, Alvarado voli te lopte slati odmah naprijed, no e, rijetko one nađu našeg igrača tamo e, u napadu, Parker sada ima loptu, Unman da je za Klopa, Klop, Klop probija do Otmana, Otman i evo ga Ahmad Otman 2-0, Aleksandar Klop je asistent, znači akcija koju su izveli prvo Unman pa Klop, mislim da je prije toga i Parker imao loptu, znači igrači koji su ušli s klupe su zaslužni za ovaj pogodak, Parker, Unman, Klop, Otman to su ta četiri igrača koje smo uveli, jednog igrača još uvijek držimo na klupi i u zadnjih pet minuta ću i njega uvesti, prebacit ću na taktiku koju imam pred, preddefiniranu ovu obrambenu, ali ću Patrika spustiti kao dodatnog stopera, Otman će ostati naprijed, Patrik, zapravo Patrik je dobar što se tiče kondicije, Otman će ići desno, Patrik će ostati gore, e, ajmo tako reći, umjesto Šabalale će ući taj novi stoper, Uh, i ubacit ćemo još jednog stopera da zatvorimo ovu utakmicu zadnjih 10 minuta ako računamo i sudačku nadoknadu na drugu vratnicu i evo gol u Jack O'Connor u 86. minuti zabija gol uh, Nepier City Rovers novi slobodni udarac za goste uh, Penny će valjda se tako čita uh, dati loptu ali će oni izgubiti Patrick će vjerojatno doći do nje hoće Ide jedan jedan sa golmanom Patrik i kakav gol. Kakav gol. Odlično, odlično Patrik. Peti gol u sezoni. Izborio se ovdje za loptu i onda klasično kao u u, u Fifi. Onako oko golmana. I sad bi vam ja rekao koje točno tipke trebate kliknuti da bi zabili takav pogodak. Ali ja sam jedan od onih koji nema pojma kako, kako se koja tipka, ajmo reći, zove. Znam što trebam kliknuti i stisnuti ovaj, da zabijem gol. Ali to je R1, L1, R2, pojma nemam. I koji je točno za šut, nemam pojma. Znam samo zabiti gol, a zna i Patrik zabiti gol. I sada je, a ovaj neće biti gol. Ovo će biti offside. Ali ovo je možda još najbolji gol koji smo vidjeli u ove dvije utakmice. Ali je poništen. Ovaj... Idemo polako prema kraju, 30 sekundi je ostalo. Smith će izbaciti u out. Desetak sekundi još imamo. Na drugu vratnicu, no grey je ovdje siguran. Gray daje za klopa. Ali utakmica je gotova i sad ćemo vidjeti taj offside. Da, bio je offside Patrika. Nakon toga odličan pogodak, ali bio je offside. No mi otvaramo ovaj sezonu sa dvije pobjede. E, kandidatura je istaknuta i to je jaka kandidatura za prolazak u top 3. E, Sljedeći protivnik je Upper Hat koji je došao iz niže lige ovaj ovu sezonu, tako da smo protiv njih sigurno favoriti. E, zatim dolazi Wellington United koji je mislim bio u donjem dijelu tablice prošle sezone i protiv njih bi trebali fa biti favoriti i protiv Petonea. Western Suburbs, oni su bili drugi prošle sezone, tako da ćemo vidjeti što će biti protiv njih. E, također North Wellington i Havlock North su bili iza nas prošle sezone. Vidjet ćemo, na papiru smo mi favoriti protiv svih, osim protiv Western Suburbsa i Wellington Olimpika, a sljedeća, sljedeći video bi nam trebao donijeti baš utakmicu protiv Wellington Olimpika, a bit će i utakmica protiv Havelock Norta, tako da su to, te dvije utakmice u sljedećem videu, između toga ću ja odigrati i ove ostale. Hoću li pobijediti sve ove za koje sam rekao da ih trebam pobijediti, to je znači nekakvih Četiri utakmice plus Western Suburbs, to ćemo vidjeti što će biti protiv njih, ali ostale četiri utakmice Hoćemo li pobijediti, pa ovaj football manager vjerojatno nećemo, ali ćemo vidjeti što će biti i već ćemo tada znati u kakvoj smo situaciji jesmo li favoriti za prolazak, za prolazak dalje ili ćemo se morati malo pomoći da bi to ostvarili. No uglavnom karijera za sada ide odlično. Svakako ovaj provjerite, to moram reći što se tiče ovih reklama na kraju provjerite Facebook. Tamo svaki dan izbacujem neke stvari iz ove karijere koje nisu u videu, iz ovih utakmica koje igram između videa ili ako se nešto dogodi između videa to ovaj, izbacim na Facebooku, a onda samo na brzinu prođemo u videu, tako da ako želite biti upućeni u ovu karijeru, posjetite nas na Facebooku, na Instagramu također ću početi izbacivati nešto, još nisam, ali morat ću početi. Tako da tu smo došli do kraja, osim što ćete provjeriti Facebook i Instagram, provjerit ćete i uh, ovo dugme za pretplatu na kanal, također like i zvonče za obavijesti, sve to pomaže rastu kanala, tako da bih vas zamolio da to učinite. Hvala vam na tome, a mi se vidimo u sljedećem videu, rekli smo već Wellington Olympic, veliki derbi, derbi vrha tablice, nadamo se u sljedećem videu, da tada uživajte i lijep pozdrav.